Uživajte u lijepim danima i pokažite svoju vitku liniju. Baš kao naša poznata glumica Ksenija Marinković koja uspješno gubi kilograme uz pomoć LAS čaja. LAS čaj za mršavljanje pijem 5 mjeseci i za to vrijeme uspjela sam skinuti punih 16,5 kilograma. LAS potaknula me i na promjenu životnih navika. Puno se više krećem, pazim na izbor namirnica, tako da sam sigurna da se izgubljeni kilogrami više neće vratiti. LAS čaj za mršavljenje je 100% prirodan hrvatski proizvod sastavljen od ljekovitog bilja s kristalno čistih visova Samoborskog gorja. Zlatnica, breza, paprena metvica i suručica samo su neke od biljaka koje ovaj čaj čine tako blagotvornim. Uz pomoć LAS čaja namjeravam izgubiti još 8,5 kilograma. Na temelju vlastitog iskustva svima vam od srca preporučam ovaj prirodni proizvod koji mi nije samo promijenio figuru, već se i osjećam sjajno. Provjerite i vi zašto je LAS čaj za mršavljenje toliko tražen.